Na što me tjeraju vjeverice u vrtu? Na ovo. Odite pogledajte kaj mi rade. Vjeverice su inače super životinjice, žive oko nas, vjerojatno ih kao niti ja rijetko kad viđate, ali sigurna sam da su u mom vrtu po jednoj zanimljivoj stvari, a to je da sade. Nije da namjerno sade, oni si naravno spremaju orašaste plodove za zimu, ali posljedica te njihove sadnje je to da kod mene u biovrtu na svakom kutku raste kesten, lješnjak, orah i onda, naravno, imam posla sve to izvaditi. I uglavnom svake jeseni ili svakog proljeća potrebna mi je kontrola svog ovog dijela imanja i moram sve povaditi jer ako jedne sezone propustim izvaditi to što je niknulo, druge godine već stvarno imam teško trganje kičme. Ovo je kesten, zapravo i nije loše, bilo bi si ga super i posaditi, tako da budem probala i to malo izvaditi sa štihačom, tako da ovaj put ne bom cijepala nego sam presadila, ali imam veliki posao tu u živici. Ovo je posadila moja vjeverica, znači ne vidim ju, ali znam da je tu po ovim lješnjacima u ovoj živici. Uglavnom ovo sad moram pocijepati van, jer ako ovo ostavim, već sad mi je tu zaraslo, druge godine će biti ogromno i zarast će mi cijelu živicu. Tako da, eto, sjekira u ruke i u potrazi za svime što su izvrtlarile moje vjeverice. Pozdrav iz biovrta!